Drugo je to kad to dođe iz Sarajeva, pa kad počnu da truju ovdje odnosi. Ja se zalažem za to da sve jedan Bošnjak, musliman ili bilo kako, da se ovdje osjeća slobodno. Mjera veličine srpskog naroda mjeri se po tome koliko smo spremni drugima i drugčijima da pružimo slobode.